međunarodne izložbe pasa u Splitu pripala je gospođi Elizabeth Mack. Pobjednik prve FCI skupine Oseroni. Ja mislim da je ovih 10 pasa zaslužilo da svakome posvetite pljesak. Komentari su ti super na stranici. U sliku komentari. Upadici. Tenis. Da. Pobjednik druge FCI skupine, veliki crni šnaucer. Pobjednik pete FCI skupine, Karelijski Gonić Medvjeda. Thank you.
pobjednik 9. te skupine Šicu. Još sada ih vidite zajedno, zaplješćite im.